razlika je 200 tinka, ja mislim, tako da jako smo blizu, to mi je jako drago. Uvijek je super tu u Rijeci na natjecanju, uvijek su nam te utrke jako blizu. Organizacija perfektna koju svaki put uživamo tu doći i vidimo se sljedeće godine opet. Nosili smo maske dok nismo se zagrijavali, mjere se poštuju. Mislim da je organizacija odlična, drago mi je da se održalo, znam da je bilo jako teško ove godine, ali eto, provukli smo se. Čestitam organizatorima, nije im bilo lako. Sada ćemo 2-3 tjedna od 1.3. onda idemo na pripreme, 2 tjedna u Zaton. Onda već početkom 4. prvi vikend je za Uskrs, imamo europsko prvenstvo u Italiji. Tom se veselimo, onda je 3 tjedna iza toga svjetski kup u Zagrebu. I onda ćemo uzeti malo pauzu od natjecanja. Otićemo na pripreme, spremit se za zadnji svjetski kup. Otići na zadnji svjetski kup i onda na pripreme završiti prije Tokija. Sad ovo, od kad smo u 5. mjesecu mogli početi trenirati poslije prvog lockdowna najnormalnije, treniramo cijelo vrijeme kao da nije ništa, samo se van treninga ponašamo odgovorno i pazimo na sebe, ali što se tiče treninga ne pati uopće, sve smo radili najnormalnije kao da nije ništa. Pa jesmo, to nam je blizu najboljeg, tu smo isti, to najvažnije, tako da čamac ide ravno. Odlično, u ovim uvjetima je, malo je zahtjevnije, ali ipak strana viknuti, jer tako će biti natjecanja ove godine i olimpijske igre, sigurno neće biti normalne, bit će posebno one uvjeti. Tako da treba biti spreman na sve, treba ulaziti maksimalno i psihički biti stabilan. Smo stvarno dobro, rano smo izašli na vodu na Runi jer je bila topla zima. Tako da smo još 3 tjedna na vodi i ide nam dobro. Jedva čekamo utrke, to je baš ono zašto i treniramo.